Danas rješavamo kuhinju. Planiramo raspored ovako, rezat ćemo pola, 60 tamo do zida, idemo cijela i ovdje je komad od nekih 25 cm, a ove ćemo urezati lijevo i desno da ne radimo ovdje fugu, zato smo i išli sa Mape Tex, da ne moramo raditi fugu na diletacijama ovima kod vrata. Zašto je ovakav raspored? Zato što ovdje dolazi nekako moda koja će biti ispod, tako da praktički ona će ovu fugu pokriti. Ovdje imamo cijele i tamo ispod kuhinje opet se neće vidjeti, a ovdje će nam biti 90 i nešto komadi lijepi veliki, u sredini 120. Ovdje ćemo centrirati ove velike pločice. Sad idemo, prvo ćemo iskrojiti ovih tu 3 polovice i 3 cijele, polijepiti i onda idemo dalje. Pas i šlapi, je pločica, ovo je šlapa. Šlapetna. Vidi ovaj alat. Iz Lidla. Zavaditi one čavle. Koliko nam je to puta pomoglo. Tako je ovdje. Nije to zavaditi čavle. Nego za kaj? To je na autu zavaditi one plastične. Aha. Pa dobro, možeš i čavle zvadiš, šta? Čavlići, op, izvadiš. Sad da samotim tu pred ljudima. Jao. Viš ti kakav je čovjek. Samotija me sad. Da, krivo sam rekao. Joža legenda. Nema ga, Amerika. Jedino su mu zglobovi slavi. Obloge si stavlja svaki dan. Grančice. Grančice. Grančice su naotekle nakon ovih pločica 120-60. Joj, moramo se zezati, inače bi poludli. 120. Počišćene pločice, još treba malo fuge do kraja počistiti i spremno je za fugiranje. Ovdje ne ide cokol, ići će neke druge lajsne, vjerojatno drvene, koje idu i oko parketa. Ali zašto se javljam, htio sam vam reći jučer šta nam se desilo. Znači, iskrojili smo ove sve, postavimo ovu, da iskrojimo ovu lijevu i desnu, da izrežemo na dimenziju. Stavim na rezač, prvu odrežem, pa pukne mi krivo prema ovom dijelu koji treba. Aj dobro, desilo se, sve sam ostale izrezao normalno, nema razloga da neće puknuti. Ajde, može se desiti. Druga,
Bam, pukne nam i druga, kak ne treba, budem pokazao. Sad već lud sam, znaš, 2 pločice sam upropastio, daj više da, šta se događa. Treća, bam, i treća mi pukne krivo. Evo, da vidite čemu se radi. Vidite, znači puka jedna, sad uglavnom ove 3, sve su nešto nam pucale prema unutra, ne prema van. I sad gotovo. Još mi je ostao jedan paket cijeli koji mi treba gore za podest na gazištu. I razmišljam, ok, ove mogu iskoristiti isto na ovom prvom podestu na stepenicama, ali više ne mogu riskirati da mi pukne opet krivo i onda sam ove 2 zadnje, znači ovu i ovu ovdje, rezao sa bruslicama, vidi se da smo, vidite marker, se vidi i rezali smo ju bruslicu. Zašto vam to govorim? Da nam se desilo na prvoj. Ajde, rekao bi čovjek, loše su pločice, teško pucaju. Na drugoj, treći, sve ok bilo, znači tu sam imao prije toga 1, 2, 3, 4 ravna reza, sve bilo u redu. I onda ko da je prokleto, samo je išlo krivo, pucalo krivo i onda reži, naravno, više vremena i više svega. Mi smo ovo jučer postavili, negdje do 2 smo bili gotovi, krenuli smo negdje oko pola 9. U 2 smo završili. Znači, krojenje, ljepljenje, sve. Sad je još ostalo zafugirati i ova kuhinja je praktički gotova i ovdje silikon potegnut kod vrata balkonskih. Idemo dalje danas da riješimo unutar niša, veliku i malu kupaonu i krećemo gerunge u ovoj kuponi gdje dolazi kada, gdje sam imao onaj kiks sa onom pločicom, da napunimo gerunge da bi u ponedjeljak mogli fugirati. Nam radite. By the way, ekipa, ako zaprljate nešto sa Tenaxom, kad radite, dobar vam je ili nitrorazređivač ili aceton za počistiti. Isto tako i alat možete čistiti sa acetonom. Ovdje mi je dosta pomoglo za toniranje. Stigao je, vidio sam, u dolu su neki novi toner, Parlerino, kak se već zove. On je lagano onako, kako bi rekao, to boja šampanjca ili. I to mi je super pomoglo za toniranje upravo ovih pločica ovdje. Tako da mislim da sam pogodio ton, samo tako. To je zapravo najzeznutiji dio ovoga. Da pogodiš da bude ton što bolji. Što je bitno da dobro uguraš Tenax u gerung. Da taj gerung bude što čvršći. Jer ovdje je pločica ona mekana, ona tanka. Vidjeli ste. I sad da taj gerung ne ispunim kak treba, to bi bilo dosta osjetljivo. Zato dobro napunite. Radije prođem par puta po samom tragu da uguram što bolje. A ova tu špaklica mi služi da mi je lakše ugurati. Kad radite gerung u niši, onda vidite ovo. To je, uzmem mjeru da je centimetar šira od mjere niše, kako bi mi pločica prošla i kad stavim bok, razumijete, kad stavim bok da mi prelazi preko pločice. Jer da sam ostavio ravnu, točnu mjeru, onda bi mi ova bočna propadala ispod, ne bi imao oslonac za bokove. Tako da, to je tih pola centimetra, govorimo o niši, oko prozora ili tako gdje radite. I onda imate fino
sa strane mjesto gdje vam može nalegnuti bočno. Da vidite. Vidite to. Znači ona je malo šira od same niše da mi bočna nalegne na nju. To je to. Sad ću, kad polijepim ove dvije, onda lijepim iza i onda ću lijepiti bokove, odnosno gornju i onda bokove na kraju. Završena i druga nišica. To je to. Evo kako je fuga ugođena. Odlično. Jako smo zadovoljni. Sad sam posnimao ovdje jer budemo štitili da mogu dečki brusiti. Tako da, odlično je. Pazi sad, rješavamo zadnji krak gazišta. Stavio sam laser i tuče mi na najvišu točku ovdje na potkrovlju. Dignut ćemo se nekih 4-5 cm na zadnjem gazištu iznad, da ostavimo pripremu danas sutra kad se bude uređivalo potkrovlje, da se ne mora razmišljati o tome, nego će biti sva gazišta već pripremljena jednako za tu fazu. To je opet ono razmišljanje unaprijed, razmišljanje šta će se desiti kasnije. Zalijepio sam ovo prvo kad sam podijelio ukupan broj gazišta, već znate kako ja to radim. Podijelio sam ukupnu širinu na broj gazišta i dobio sam ovu visinu, ne znam koliko je to, 18,5. Sad ću zalijepiti prvu i zadnju, staviti opet klaftar, odnosno ravnalicu i po njima poštelati sve vrhove gazišta na istu visinu, a onda kad to stegne ćemo napraviti ispunu sa topčem prontom opet da sva gazišta napravimo jednaka. Došao na red i zadnji krak stepenica. Evo Josip sad puni ovako, ide do ovoga dosta na debelo, da nam bude za sutra spremno da možemo polijepiti ovaj zadnji krak pločice. Ovo ostalo je sve riješeno. Ja idem silikon povući u kupaonama da nam bude spremno za montažu sanitarije. Ekipica, evo, dogovorio sam sa investitorima da montiramo sanitarije, pa imamo ovu neku kadu, samostojeću kolpasanovu, pa da vam malo pokažem kako to izgleda od ispod. Ona vam ima ove fleksibilne cijevi koje se spajaju ovdje na kutne ventile koje ću ovdje staviti i postoje ove nogice, ona se treba ovako kad je na podu, onda se ovako zatakne i u principu ovo drži da se ne može kada micati simo tamo jer ona je akrilna, nije ona teška ko ove neke kade koje znaju biti. Znači mješalica je stojeća, budete vidjeli to s gornje strane, ali ove nosače neću tiplat jer je ovdje podno grijanje, da ne daj Bože da ne bi bilo šta, nego ću zalijepiti sa Gravity Tenax, ću zalijepiti ove nosače danas, a sutra ćemo onda postaviti ovu kadu. Naravno nogice moramo uskladiti, odmah poštela da to bude kako treba i onda se sutra samo ovako natakne i lijevo u ove stope koje ću danas zalijepiti sa Tenax Gravity. Da vam pokažem, jučer smo stavili topčem pronto, vidite koliko je on sad suhi
odnosno spreman je za polijepiti gazište. Vidite kako će gazište sad biti sva lijepo poravnata i onda lijepo bokove se zapune s ljepilom, poslije se pregletaju i top. Ekipa, mi smo teoretski završili projekt. Budemo malo posnimati da vidite ono što se sad može posnimiti i što se može vidjeti, a na kraju ću vam, kad sve bude gotovo, posnimiti kad bude sve namješteno, onda će normalno puno bolje izgledati. Za sad je još to sve skupa malo i u neredu, kak se ono kaže, pa ne može se niti dobiti neki dojam. Ovo je ona kuponica sa kadom. Mi smo montirali i ovu kopasanu u kadu i školjku i ovaj umionik. Sad još tu treba naravno ogledalo i tako neki detalji, vrata, rasvjeta i sve. Onda ću se ja vratiti ovdje, još imamo balkone i terasu pa ćemo posnimiti do kraja. Na katu ovdje je isto kuhinja koju sada ne mogu posnimiti, to je bilo riješeno prije. Ovdje su stepenice. Vidite kako je to sad. Ali velim, dok još tu dođu lajsne sa strane i sve, bude se to puno bolje dalo vidjeti. Snimati kad završimo sljedeći put ovdje, kad budemo radili ostatak kuće. Ovo vam samo onako provizorno. Ovdje je priprema za gerum, pa ćemo vidjeti da parketar napravi isto parket u gerum. Evo ovo je onaj drugi krak stepenica, odnosno treći i četvrti, gdje su bile nejednake. Sad smo mi to poravnali, da su praktički sve na minimalnom odstupanju. Ovo je isto tako, jeste. Mislim da nema se tu šta previše dodati i oduzeti. Ko je god od početka, od prvog videa pratio, znate kako je to sve skupa izgledalo. Sad je to, vidite, tu sam pratio ovaj rub, ovo cijela, pa ovdje komad od prozora, sve sam dizao do tih nekih 5 cm što sam vam pričao. I odmah da vam još posnimim i pavone. To je ona šarena. Gerungić, isto smo montirali kabinu, školjku, sad još tu treba umionik. Mješalica isto ova nije kupljena. Vidite kako je to, ona lijepo pločica bočna bez lajsne, ma nema šta, top. Sve fino zasilikonirano, ovdje kad dođe rasvjeta, velim, u toj drugoj fazi kad vam budem posnimio. Sad još ova master kupaona sa pločicama 120-120, tu smo isto postavili samo stijenu i mješalicu, neke kukice za ručnike. Hansgrohe uredbenu mješalicu, držač tuša i to je to. Još fali nam ovdje fiksator 120, naglana ruža, ima tu još stvari koje trebaju. Ovdje je umionik, školjka, tipku smo stavili. To je to. Sve u svemu, jako smo zadovoljni i mi i investitor, što je bitno. Velim, žao mi je što vam ne mogu sad posnimiti dok je sve gotovo, jer nije gotovo. Mi sad se selimo na novi projekt. Odnosno, imamo kod jednog mog kolege odraditi neki podova, pa ono WC i tako, pa naravno snimat ćemo dalje. Ti ne zaboravi stisni subscribe i vidimo se u sljedećem videu.